Evo za početak, što planirate sa ovim takozvanim team buildingom? Koji je cilj? Pa prije svega dogovor oko načina rada za sljedeću godinu. Hrvatska nas treba, u zadnjih godinu dana 60.000 ljudi je napustilo našu zemlju, nikakvih reformi nema i naš plan je za investicije i nova radna mjesta, za socijalnu sigurnost svih građana i za bolje uvjete rada. To uključuje naravno poboljšanje uvjeta rada u Hrvatskoj i plan za mlade koji smo neki dan predstavili i koji ćemo početi provoditi, koji dijelom već provodimo u svim lokalnim sredinama gdje SDP ima odgovornost za upravljanje kako bi zaustavili iseljavanje. Iz toga je upravo i ovaj današnji izbor Ogulina između Gorskog Kotara i Like, kao i mnogih drugih hrvatskih područja, poput Slavonije, poput Banije, poput Dalmatinske Zagore, iz koje cijelo vrijeme iseljavaju ljudi, pogotovo mladi ljudi, logičan odabir, sada kad je nakon 27 godina ekipa sa gradonačelnikom Dmitrovićem preuzela odgovornost za grad, kako bi mu opet vratila novu nadu i novu šansu. I naš zadatak je podvući crtu, napraviti rezime godine, napraviti plan za sljedeću godinu koji smo predstavili, dakle, sastoji se od tri ključne komponente, to ću ponoviti: plan za investicije i nova radna mjesta u Hrvatskoj, plan za veću socijalnu sigurnost naših sugrađana i sugrađanki, jer umirovljenici sve teže žive, udio mirovine pada u prosječnoj plaći, i plan za mlade, odnosno za ustavljanje i iseljavanje. Kako mislite napraviti zajedničku strategiju kada nema sloge unutar SDP-ovi? Biće sloge. Ko kaže da nema sloge? Pa nema sloge, evidentno je da nema sloge. Pa biće sloge, reorganizacija rada. Moramo uvijek jedni drugima reći sve što mislimo. Kritika da, sa prijedlogom uvijek, ali unutar stranke. I apeliram sve da poštuju SDP. Smatrate li se krivim za ovako loš rejting? Pa prije svega, ono što mogu reći, mogu jedino izraziti optimizam, dakle, što je rejting u siječnju u odnosu na prosinac narasto za 2% poena, standardni uzorak, slična metodologija, i to je samo pokazuje da smo povukli crtu i da su građani prepoznali jedan dobar smjer koji smo odlučili zauzeti krajem prošle godine i na početku ove godine. Naravno, svako od nas mora, i ovo je uvijek dobra prilika na kraju godine, dakle i na početku nove godine, da se zapitamo da li je bilo možda nekih propusta, što je svatko od nas, pa i ja osobno, krivo napravio, kako to popraviti i krenuti zajedno dalje. Jer Hrvatska treba jak SDP, u zadnjih godinu dana 60.000 ljudi je napustilo našu zemlju, umirovljenici sve teže žive, udio mirovine u prosječnoj plaći se smanjuje, nema nikakvog plana za mlade, mi smo ponudili upravo plan za mlade i zaustavljanje iseljavanja i naš zadatak je odgovornost za Hrvatsku, upravo vratiti Hrvatskoj onu šansu, optimizam i nadu koju smo nekoliko puta vraćali, jer nažalost ne vjerujemo niti možemo biti uopće u bilo kakvoj prilici spoznati da će ova vlada bilo kakve reforme napraviti bez obzira na najave u 2018. godini. Jer u zadnjih godinu, skoro godinu i pol dana, nismo vidjeli ništa. Nismo vidjeli niti jedan reformski prijedlog, dakle nema ni hrabrosti, ni odlučnosti, a ni reforme. Da li vi smatrate da je bilo nekih propusta? Kažete, vidjet ćemo da li je bilo... Je, bilo je, slažem se. I ko je odgovor za te propuste, po vašem mišljenju? Pa prije svega da, mislim da smo lošije komunicirali, malo sam prečesto bio u medijima. S druge strane, moram biti svjestan, i ja osobno, kao i kolegice i kolege, da nažalost u medijima danas prolaze ne toliko afirmativne vijesti, uvijek nešto malo negativne vijesti i jednostavno se moramo prilagoditi tim načinu rada. I ono što sam najavio i što sam rekao, dakle, ja do sad nisam reagirao na laži, spinove, podmetanja, neistina i širenje neistina o SDP-u, a sada ću to početi raditi. SDP se pokazuje kao stranka koja je, bez obzira na sve, najjača opozicijska stranka, danas opozicijska, sutra vladajuća, i stranka koja je rezistentna na sva podmetanja laži. Ako sam vas dobro shvatio, vi ćete postati oštriji u svojoj komunikaciji, jeste to upravo rekli, u smislu komuniciranja s medijima, u smislu kritiziranja drugih političkih stranaka. Jel to vaš cilj? Pa ja sam da rekao da mi moramo biti jasniji u komunikaciji, jasniji, da. Ko širi laži i spinove? Pa svaki dan neko novi. Ko, iz vaših redova ili stranke? Pa od svugdje. Dakle, ja toliko loših vijesti, toliko podmetanja, toliko spinova o SDP-u, pošto sam pročitao zadnjih godinu dana, nikad nisam pročitao niti o jednoj stranci, skoro nikad. Prema tome, naš zadatak je i tome stati na kraj. I to ćemo napraviti. Što su gospodin Linić i gospodin Šegon radili u stranci i znači li to da ih vi primate na... Prije svega, dakle, što se tiče gospodina Slavka Linića, Slavko Linić ne ulazi u SDP, ali vrata SDP-a su, što se mene tiče i svi kolegica i kolega,
otvorena za sve bivše i buduće članove stranke koji žele pomoći svojim radom i iskustvom za bolju Hrvatsku. Što se tiče Šegona, ne znam, mislim da je još uvijek član stranke. Tko je došao sa nas, tko nije došao danas u Ogulin, gdje je potpredsjednik Grbin, gdje je gospođa Opačić? Pa manje više svi su najavili da će doći. Mislim da se i dvoje zastupnika ili troje ispričalo za nedolazak i vjerujem da će se pojaviti prije svega na ovom radnom dijelu koji ima namjeru napraviti akcijski plan za novi način rada, a to je sutra ujutro. To je u nedjelju. Dakle, sutra ujutro mislim da će ovdje biti svi. Čućete, dakle, kritike vaših nezadovoljnika. Hoćete li uzeti u obzir? Kritika uvijek u obzir, kritika s prijedlogom da, ali uvijek unutar stranke. I na to apeliram. Unutar stranke, o stvarima, o stranci. Još je, molim vas, sve vjerujem, još samo jedno pitanje koje nije vezano, ne znam, ćemo imati priliku poslije. Oko pisma ministra Medveda, vezano za sadržaj i uređivanje programa na javnoj televiziji. Potpuno neprihvatljiva cenzura. Na to smo upozoravali kada smo se pobunili protiv smjenjivanja nadzornog odbora koji je na HRT-u upozorio na evidentnu korupciju. Dakle, HDZ, vladajući su taj nadzorni odbor smijenili. Nakon toga ne žele prihvatiti člana nadzornog odbora kojeg je opozicija predložila. Očito nešto skrivaju. A što se tiče cenzure, mogu samo reći kad u zemlji ponestane duha, kad ponestane smijeha, kad ponestane optimizma, onda je zemlja izgubila svaku nadu. To je, nažalost, HDZ. Jesu li Most i Živi zid vaši potencijalni koalicijski partneri? O izborima ne možemo razgovarati, niti o predizbornim koalicijama, kada izbora nema. Ali kada budu, vjerujem da možemo surađivati sa svim strankama koje će Hrvatskoj želje dobro. Hvala vam, kolega. I moramo tu biti ozbiljni, naravno.